Bok! Moje ime je Carmen i dobrodošli u likovnu radionicu. Za sve one koji su nam se tek priključili, likovna radionica je namijenjena za sve uzraste i prilagođena za početnike. Za danas sam vam pripremila jednu zimsku sliku kao što sam i obećala prošli put. Sve što će vam biti potrebno je platno, papir, drvo ili što već imate kod kuće, pošto radimo s najzahvalnijim bojama, a to je akril. Biti će vam potrebna samoljepljiva traka kojom morate pažljivo i dobro zalijepiti rubove da zaštiti sliku. Olovka za skiciranje. Neka stara krpa ili papir, voda, razni kistovi, te ono najbitnije, a to su boje, od kojih ćemo danas koristiti sljedeće. Tirkizna, plava, smeđa, zelena, to je maslenasto zelena, crna, bijela i žuta. Sad si još samo uzmite lijepo kavicu ili čaj, pa možemo krenuti. Prvi korak je skica. Olovkom ćemo napraviti liniju koja odvaja nebo od zemlje. Zatim povlačimo krivulje za rijeku. U daljini ćemo skicirati dio gdje će biti stabla, a okomitim linijama označavamo gdje će se nalaziti borovi kraj rijeke. I zadnje skiciramo planinu. Naš drugi korak započinje miješanjem boja. To vam je najbolje napraviti s nekim starim, malim kistom, tako da ne uništavate nove. Kao što možete vidjeti, ja već imam gotovu tirkiznu boju. Ali ako je vi nemate, možete napraviti sami miješajući plavu i zelenu boju dok ne dobijete nijansu koja vam se sviđa. S bijelom bojom je polako posvijetlite. Uzimajući ovaj veći kist, koji sam lagano smočila, napraviti ću nebo. Zatim, s ovim manjim kistom, slikam planinu. Svaki put kad koristite vodu, odsjedite dobro kist u papir da vam se akrilne boje ne promijene. Ukoliko pretjerate s vodom, nakon što se slika osuši, možete vidjeti tragove kista ili će vam boja izblijediti, a to svakako ne želimo. Nakon što smo naslikali nebo i planine, pustiti ćemo da se osuši. Do tada, promiješati ćemo par nijansi smeđe. Nanosimo prvi sloj smeđe boje na dio gdje će nam biti drveće.
S bijelom bojom lagano izblendate dio koji vam odvaja drveće od tla. Sada ćemo napraviti sivu nijansu. I njome ćemo popuniti rijeku. Nakon što se prvi sloj za drveće osušio, možemo dodavati sitne detalje koji će nam vizualno dati dojam pravog drveća. Detalje radimo s malim tankim kistom. Oko toga se ne morate previše brinuti, niti truditi, jer ćemo dio stabala prekriti sa drvećem koje ćemo slikati kraj rijeke. Dakle, ovo je jedna jednostavna igra točkanja. Kombiniram svjetlo smeđu s tamno smeđom, a zatim dodajem i crne točkice pri dnu.
pomiješala sasvim malo žute s bijelom i dobila veoma svjetlu nijansu kojom sam prešla preko snijega gdje obasjava sunce. Nakon toga prelazim na rijeku kojoj ću dodati malo plave, smeđe, žute te zelene boje. Pokušavam dobiti kristalno čistu rijeku s ocijajem. Sada, dok se taj dio ne osuši, prelazim na maslinasto zelenu boju koju možete dobiti kombinacijom zelene i smeđe, te slikam borove. U daljini ću naslikati tri. Tri veća i jedan manji. Nekako bolje izgleda. S ove strane jedan. I naravno, prije svakog sljedećeg koraka treba pustiti da se određeni dio osuši kako bih mogla raditi detalje. Zbog toga ću prvo malo popraviti snijeg, te preći na sjene. Sjene ću raditi svjetloplavom bojom s dodatkom sive.
Sa šljokasim akrilom dodajem sjaj rijeci i borovima. Onaj tko to nema, to ne mora napraviti. Eto nas, još malo pa kraj. Dragi moji, naša slika je gotova. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno, da ste se zabavili uz mene i uspješno naslikali vaš rad. Pretplatite se na moj kanal ako vam se sviđa ovakva vrsta videa, a mi se opet vidimo u sljedeći utorak. Bok!